Dame i gospodo, jučer je objavljeno kako u Hrvatskoj inflacija dramatično ugrožava život naših građana, cijene osnovnih životnih namirnica postaju nedostižne za sve poštene i radišne hrvatske ljude, dovoljno je npr. pogledati eksploziju cijena mliječnih proizvoda, mesa ili higijenskih potrepština, izvlačenje i isprike na račun rata u Ukrajini nemaju veze s vezom, riječ je o posljedicama korupcije čiji uzročnik jesu blokirane institucije te žalosna činjenica da dužnosnici Hrvatske države rade za vlastiti interes, ponekad i za strane interese, ali ne za građane koji ih plaćaju. U svim državama članicama EU nadležne institucije aktivno rade na sprječavanju divljanja cijena. U Hrvatskoj to nije slučaj. Institucije kao što je Državni inspektorat predvode ljudi za koje postoje ozbiljne indicije za sudjelovanje u korupciji. Ovdje mislim na glavnog državnog inspektora Andriju Mikulića te njegovog udbaškog suradnika izvjesnog Kušurina. Ljudi iz sustava državne uprave me gotovo svakodnevno informiraju o zlouporabama koje čine državni dužnosnici. Konkretno, hrvatska vlada je 2013. godine donijela uredbu na temelju koje se u Hrvatskoj provodi skandalozna i u potpunosti neprihvatljiva šteta za hrvatske građane. Jedan takav slučaj danas sam uputila glavnoj državnoj odvjetnici Hrvoj Šipek. Naime, iz dokumentacije koju sam primila proizlazi da je bivši državni tajnik Središnjeg državnog ureda za stambeno zbrinjavanje, a današnji saborski zastupnik Nikola Mažar počinio niz kaznenih djela na štetu hrvatskog proračuna, to jest hrvatskih građana. Naime, osobe iz dotičnog državnog tijela dostavile su mi presliku ugovora o najmu kojega je tadašnji državni tajnik Mažar potpisao sa stranom državljankom, konkretnije državljankom Republike Srbije iz Novoga Sada, dajući joj stan od 71,5 kvadrata u zapadnom dijelu grada Zagreba za smiješnih 198 kuna mjesečnoga najma. Ugovor, ako se uopće može nazvati ugovorom, sačinjen je kao da ga je koncipirala osoba koja pravni fakultet nikada nije vidjela iznutra. Ugovor se poziva na zakon i vladinu uredbu iz 2013. godine, bez da je ugovoru priložen i jedan dokaz da su ispunjene obveze iz te uredbe. Ugovor navodi da će korisnici stana biti tri osobe. Za takav slučaj uredba određuje kvadraturu od 55 kvadratnih metara. Za četveročlanu obitelj uredba navodi 65 kvadratnih metara. Ali državni tajnik Mažar protivno uredbi daje toj obitelji gotovo 72 kvadrata. Ugovor nije na nijedan način ograničavao navedenu državljanku Srbije da taj stan daje u najam, da živi u Novom Sadu i da od najma mjesečno dobije 400 eura. Znači, hrvatska država potencijalno osigurava da netko dobro profitira i iznosi novce iz Hrvatske. Ugovor nigdje ne navodi dokaz da su roditelji te mlade osobe imali stanarsko pravo. Ovdje napominjem kako je Sud za ljudska prava u Strasburu odbio tužbe da je stanarsko pravo vlasništvo. Jer, kao što znamo, bivša JNA je naseljavala ljude iz drugih dijelova tadašnje Jugoslavije, davala im stanove i stanarska prava bez ikakvih kriterija. Isto tako je poznato da je velik broj tih nositelja stanarskog prava napustilo te stanove i sudjelovalo u agresiji na Hrvatsku, ubijajući hrvatske građane i čineći etnička čišćenja. Potpuno je jasno da takve osobe ne mogu imati nikakva prava u Hrvatskoj. Vjerodostojnost ovih podataka koje sam iznijela mora utvrditi DORH. Međutim, od Državnog ureda za stambeno zbrinjavanje ću tražiti cjelokupan popis koliko je stanova na temelju ove uredbe dodijeljeno i jesu li se uopće poštivale odredbe navedene uredbe. Jer kao što sam napomenula u ovom konkretnom slučaju, čak se ni ta skandalozna uredba koja je protivna stajalištima Europskog suda u Strasburu nije poštivala. Dame i gospodo, ne postoji viši interes za kršenje zakona. Hrvatsku napuštaju mladi ljudi jer u Hrvatskoj ne mogu ostvariti svoja elementarna životna prava, kao što su pravo na rad, na dostojanstven život ili na adekvatnu zdravstvenu skrb. Ovakvih primjera ima na stotine i na tisuće, gdje se državna imovina, to jest imovina hrvatskih građana, daje u bescjenje. I onda nam vlada govori da nam PDV mora biti 25%. I da nemamo novaca za plaće nastavnicima ili za potrebe u zdravstvu. Hrvatska državna blagajna je kao švicarski sir. Iz nje novci cure na sve strane. Zato je vrijeme da počnemo utvrđivati istinu. Ali jasno treba reći, danas, kada oplakujemo žrtve herojskog Vukovara, ne smijemo dopustiti da se agresora nagrađuje u bilo kojem obliku. Agresora ne nagrađuje ni Ukrajina, ni Francuska, ni Češka, ni Poljska,
pa neće ni Hrvatska nagrađivati agresora. Tome ćemo stati na kraj. U ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta.